Dobar dan, lijep pozdrav svima, dobro nam došli u još jedno naše razumijevanje Kristovih evanđelja. Bok Andrija. Ja, krešu kako si? Prilično dobro, hvala na pitanju, kako si nam ti? Super, super, so, čitao sam jutros, a advent dolazi kod vas u Zagreb i advent u Zagrebu je kao numero uno u cijeloj Evropi. Da, to sam, to sam čuo, uh, stvari, video, stvar je naravno vidio, naravno stvar, no ne znam kako je bilo sa adventom za vrijeme ovih uh, koronskih godina, je li bilo ičega, nije bilo ičega, stvarno ne znam, no znam da je prije toga tri godine za redom proglašen zagrebački advent najljepšim u Europi. Ja, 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 Eto. Dobro, no. ok, so A, ova ja, godina je sada... ići ćeš? Sigurno, pa ne mogu proći kroz grad, a da ne vidim uh, i dijelove adventa, tako da nije riječ o odlasku, nego jednostavno izađeš iz kuće i to je više manje tu. Znači, a, da, da, kroz da, da, je, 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 je. Tako da je to sve u blizini. Yeah. Uh, no, uh, ove godine, sa početkom nove godine ulazimo u Schengen, i prihvaćamo yes. Euro kao valutu, a? pa su počeli pričati kako će Hrvatska postati kao europska florida jer će biti prava meka za starije ljude koji će dolaziti ovamo zbog toga što kao penzioneri iz Njemačke, Austrije mogu živjeti ovdje povoljnije nego kod kuće. O, oh, stvarno? E da, ono, blaga klima, ugodnije jeseni i zime nego kod njih na sjeveru, tako da ćemo i mi, eto, doći u Floridu. <laughs> <laughs> ok. <laughs> ok. <laughs> da i to čudo. <laughs> okay. No, Hvala mi najbolje na one stvari koje razumijemo bolje i koje želimo razumjeti još bolje. što nama je bitno. Ha? Mhm. Mm Hajmo mi u naše razumijevanje Kristovih evanđelja. E, kao što znamo, danas nastavljamo dalje u čitanju i razumijevanju teksta u evanđelju po Mateju, 17. poglavlje. Biti ćemo tamo od 9. do 13. stiha i razumijevati e, kako se u Bibliji govori o reinkarnaciji. O, oh, bravo, ćemo govoriti o tome, konačno. To, to, svi ljudi priželjkuju saznati da li si u prošlom životu bio kišna gliste ili orao. Da, so, On, znači danas ćemo biti, u hinduisti. Valjda, evo saznat ćemo, <laughs> Isus će nam reći. Oni i onako, one tri godine prove u Indiji, zar ne? <laughs> Ja, to je Ok, ja ću se moliti. Samo da. Ovaj <laughs> vlak, ovaj <all my laughs> <laughs> Dragi Bože, hvala što imamo tvoju istinu i što možemo po sili duha svetoga razumiti više i više od tebi. Molite uh, molim te blagoslovi naše vreme dok proočavamo tvoju sabrošnu riječ u ime Jezusa Krista. Amen. Amen. No, mi u čitanje Bože riječi pa ćemo onda vidjeti što je to zapravo rečeno, što znači ovaj tekst koji nam je dat. To se desilo kao što znamo, neposredno nakon Isusovog preobraženja, i čitamo tamo deveti stih i nadalje u sedamnaest poglavlju mateja. Dok su si lazili gore, zapovjedi im Isus, nikom ne kazujte ništa o ovom viđenju, dok si im čovječi ne uskrsne od mrtvih. Tada ga učenici zapitaše, zašto kažu književnice da najprije mora doći Ilija? On odgovori, svakako će doći Ilija i sve će obnoviti. Ali vam kažem, Ilija je već došao. Oni ga ne spoznaše, nego učiniše s njim što htjedoše. Tako će i sin čovječi morati od njih trpjeti. Tada razumiješe učenici da je on mislio na Ivana Krstitelja. A, so znači Ivan Krstitel uh, je bio Ilija. Reinkarnacija Ilije. Reinkarnacije Ilije. <laughs> I da. da. <laughs> Ljudi moji, <laughs> je, jednostavno da, može mnogo toga reći. Što da. mislimo. <laughs> Ali bitno, dragi gledatelji, bitno je da vi razumijete. Trebamo uvijek tumačiti Bibliju sa Biblijom. Zbog toga što kad čitamo ovaj stih, 13. stih, tada razumije da učenici da je on Isus mislio na Ivana Krstitelja kad je govorio o Iliji, a zvuči kao, well, čekaj, Ivan Krstitelj je, kao, je bio prije Ilije u starom zabijetu, sad u you know, je Ivan Krstitel, to je reinkarnacija? Ne. Trebamo tumačiti Bibliju sa Biblijom. I mi ćemo to danas raditi. Naravno. Vrlo je opasno što mnogi čine. Uzmu nekakav tekst u Bibliji i onda kažu o, to znači to. Ja. Onako, odlučno i snažno bez ikakve potkrepe zašto tako nešto tvrde i bez ikakve potkrepe u Božoj riječi da je to što govore istina. Kada bi to bilo istina, onda bi to bilo opisano s više detalja i bilo bi dato na više različitih mjesta. Yeah. A ukoliko druga mjesta uh, suprotstavljaju se toj ideji, ne toj riječi koja je ovdje data, nego toj ideji, onda je potpuno sigurno da uh, smo pogrešno shvatili tu ideju yeah. koja je data u nekome tekstu. Yeah. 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 No da... Dakle, danas razmatramo dalje nakon teksta, nakon Isusovog preobraženja. I možda će biti najbolje da se prisjetimo što se zapravo desilo, da bismo razumjeli na što su učenici tako reagirali. Mm -hmm. Prošli put smo čitali od početka 17. poglavlja, kaže, nakon šest dana uze Isus sa sobom Petra i Jakova i njegova brata Ivana, dakle, uži krug učenika, i povede ih nasamo na visoku goru. Tada se preobrazi pred njima. Lice njegovo zasjekao kao sunce, a haljene njegove zasvjetliše kao svjetlo. Uvijek me zadivljuje kako je na sva tri mjesta u Bibliji ovo kratko opisano. Ja mislim da je to zbog toga da se da, dočara ta iznenadnost tog događaja kojeg učenici ni na koji način nisu iščekivali, nisu znali da se tako nešto treba do ima desiti, uh, već se Isus jednostavno u trenutku preobrazio. Pretpostavljam da su mislili da jednostavno idu na trenutak odmora, molitve, meditacije, tiko kada I krašo, kako možeš objasniti točno? <laughs> da, da. Isus je pokazao, you know, kratak pogled svoju slavu. I mean, <laughs> <laughs> no u svakom slučaju o, S tim stihovima smo hvatili Kako o, na to dobivamo odgovor Ko su oni koji neće okusiti smrti Dok ne vide čovječeg sina u slavi kada 16. poglavlja ja. e, Dakle oni su tako vidjeli Kako se Isus preobrazio njiho, Njegovo lice zasjelo kao sunce U sunce ne možeš gledati očito nisu mogli gledati Ni taj e, ocijaj Kristove Slave koje je prosijavao iz njega a haljin je njegovo zasvjetliše kao svjetlo ne kao bijele haljine kako nam na primjer luka kaže nego e, baš kao svjetlo dakle jednostavno je svjetlio. i onda smo vidjeli na različitim mjestima naročito u otkrivenju tamo pred kraj knjige kako će čitav grad jeruzalem nebeski jeruzalem nije fizički grad nego kršćanstvo kao takvo Cijela biti... vječnost Isus Može zamisliti kraj? Ne možemo. Ne <laughs> ali jedva čekamo, ha? Ne mogu, ali Ivanu je to bilo dato kao otkrivenje budućnosti i onda možemo znati da, da je to, da je to je jednostavno tako, ali zamisliti kako će to izgledati u istinu. Uh. Oh, yeah. Ali, ali interesantno you know, sinoć, uh, mi smo imali uh, grupu i govorili smo, you know, hvala Bogu, ne trebamo spekulirati o budućnosti kao kršćani. You know, već znamo kako ne, će biti, gdje ćemo biti, imat ćemo novo neraspadljivo tijelo i tako dalje. I ne trebamo spekulirati. You know, i, i, to je velik blagoslov. You know, posebno kad trebamo koračiti tu na zemlji. You know, kad imamo probleme i, you know, bolest i, i, i sve i svašta, možemo to podnijeti zbog toga što mi znamo. Ono što će biti, prvo je sigurno, i je vrlo, vrlo je bolje, a savršno će biti i možemo biti hrabri, pun radosti, mirni, bez obzira što doživimo tu na zemlji. Mi znamo gdje idemo, kako će biti i sa s kim ćemo biti. I to je velik blagoslov. U jest. Uh, ja kada o tome razmišljam, uvijek uh, se divim i tome uh, kako nam je data Biblija, kako je Biblija skovana, načinjena, uh, kako je, dakle, ona data uh, sa svojom završnom knjigom, pokazujući nam upravo to o čemu si ti govorio, Dakle, Bog je savršeno poznavao čovjeka kojeg je stvorio, zato ga je poznavao što ga je stvorio, pa je znao kako će ljudi u svojim radoznalosti, u, na kraju krajeva svoje tjeskobi, strahovati yes. od budućnosti i željeti uspoznati. Yes. I kako bi otklonio sve mogućnosti da ljudi pokušavaju praznim nagađanjima dosjeći no. budućnost, zato je Ivanu dao otkrivenje kako će budućnost izgledati, kako kako bismo mi, mi mogli uistinu i mirno živjeti na ovaj način na koji si ti opisao, bez straha, yeah. bez uh, užasavanja i nepoznanica što nas čeka u budućnosti. Yeah, like, I to je veliki blagoslov. fala Bogu da on je odlučio uh, nas okriti. Uh, ne sve naravno o, o, o budućnosti, ali puno gdje možemo biti uh, mirni. ha? Huh? Mm, dovoljno. Yes, yes, yes. Da. Ne puno, ali sasvim dovoljno za ono što hoću postići. Ali krašo, da li Bog nama ga dao sve puno, oh, naš, naši umovi će, će eksplodirati. Ha? Mm -hmm. Baš poput one ideje koju tako često predstavljamo, kako znamo da je istina dostatna biblijska istina. Ona yes. je dovoljna za spasenje i za posvećenje. Da li to znači da nam je u njoj data sva istina, sva Božja istina, sva istina koju čovjek može spoznati? Ne, samo ona istina koja nam je uistinu potrebna i za razumijevanje Boga dostatnog za samo yes. spasenje i za kasniji život u posvećenju. Jep, jep. No, Dakle, u sedamestom poglavlju na početku smo uh, vidjeli kako se Isus preobrazio i kako uh, je potom uh, Petar zbunjen totalno, uh, krenuo razumjeti i, i govoriti o stvarima koje, koje nije mogao nikako pojmiti. Počeo je pričati gluposti, kako će tu graditi sjenice, nekakve zaklone od sunca, da ugodno mogu sjediti Isus, uh, Mojsije i Ilija. Uh, na što je Bog rekao, uh, ja bih to preveo malo drugačije kada bih provodio Bibliju. Ja bih rekao, Petre, šuti i slušaj. <laughs> Dosta. <laughs> Naš Petar, oh, ja ga volim, Krašo. uvijek je govorio prije nego je razmišljao, da. Da. a? da? jednostavno. Ali to je to je vjerojatno priroda vođe koji mora jednostavno povesti, osjeća yeah. potrebu da izrazi uh, čak i one misli koje nije uspio iskonstruirati. Yeah. No, u svakom slučaju vidjeli smo kako su nakon toga uh, Ilija i uh, Mojsije, Mojsije uh, bili vraćeni prestali biti prikazani što već <laughs> isus je ostao sam sa svojim učenicima da. to je ono što želim reći uh, i uh, meni se neobično sviđa ovdje u mateju tamo sedam stihi nadalje kako ih je utješio kako ih je ohrabrio kako je dobro razumio što je čovjeku potrebno zbog toga što je sam bio i čovjek no? Kaže, Isus, Isus pristupi, dotače ih se. Dodir, ponovo vidimo, nedavno smo razmatrali po, dodir na nekoliko različitih načina. Što yeah. dodir Kristov i dodir Krista yeah. znači za ljude? Dotače ih se i reče, ustanite i ne bojite se. Oni podigaloše oči i ne vidiše više nikoga nego sama Isusa. Dakle, to smo dočitali prošli puta i danas smo krenuli u razumijevanje devetog stiha i nadalje. U devetom stihu vidimo kako za vrijeme silaska sa gore, znači kada su se spuštali sa tog mjesta, Isus im je zapovjedio, nikome ne kazujte ništa o ovome viđenju. Sve dok sin čovječi ne uskrsne od mrtvih. Uh, vjerujem da bi oni kada bi došli dolje među svoju oh. <laughs> svoju svoj braću uh, dobili bodove među njima oh, možeš zamisliti pe, naš petar da Ej, se Ej, pravi... njemu, njegovom uh, uh, bratom Andrija. Ej, Andrija! Kaj pa, če bi se morali pogovarjati z mamo? Pes se mora pogovarjati z Bogom. To mora biti naša pozna. da tako da je isus zabranio svojim učenicima da o tome govore naravno možemo razumjeti i zbog čega im je zabranio ne zbog toga da se oni ne bi pravili važni među učenicima nego zato što bi se glas o tome proširio a isus svojim prvim dolaskom na zemlju nije došao tražiti slavu Bravo. već je došao platiti umrijeti za naše grijehe na križu Yeah, hmm? yeah. Nije, nije da... htio biti kao Magic Man ili po, you know, Mr. Popularan i tako dalje. On je imao poslanje, kao što si hmm? rekao, odkupiti svoje ljude. Da. I jasno im je rekao o, što trebaju čekati. Rekao je čekajte dok čovječi sin ne uskrsne od mrtvih. Rešao je, o... peta, Čeka, trebam čekati do tada? <laughs> <laughs> ne smijem govoriti rekao, ništa o tome on, umiranju neki dan sam ga poveo na stranu i rekao da ne smije a on se išao tamo ljutiti na mene <laughs> da, <laughs> naš Petar. <laughs> da, ali, ali ovaj, ovaj, prijelaz između tog uh, devetog i desetog stiha, meni izgleda kao da, tu, kao da tu nešto nedostaje. Kao da nedostaje jedna karika u lancu razmišljanja tih učenika. Yes, dakle, yeah, yeah. <laughs> U, u, u devetom stihu nikome ne kazujete o ovome viđanju, dok sin čovječi, dakle on koji sebe naziva uvijek sinom čovječim, ne uskrsne od mrtvih. Tu je implicitno sadržana čista ideja kako mora umrijeti prvo da bi uskrsnuo od mrtvih, a učenici uopće ne reagiraju na to. Možda i u strahu uh, reakcije da će Isus opet planuti kao što je neki dan na Petra vikao idi od mene, Sotono, kada ga je pozvao na red zbog toga što je tražio uh, ljudske stvari i htio ga spriječiti da ode na križ uh, i uvjeriti da ne smije umrijeti. No, u svakom slučaju sljedeća stvar koju kažu Uh, učenici zapitaše zašto kažu književnici da najprije mora doći Ilija. Veli, od toga što u Bibliji to rekao. <laughs> jasno, jasno, je rečeno u Bibliji da, da, is, da, Ilija mora doći. Možemo, možemo pogledati, to je u posljednjoj knjizi Starog zavjeta, tu ispred Mateja, u Malahi To je Malachi, kraju knjige. Lili, malachi. Italijanski prorok, Malaši, <laughs> da, to je. Tak, tako ste preveli na engleski, to, ne, to je. <laughs> Malahija. Hmm? Da, u svakom slučaju stvar je o tome što postoji nekoliko različitih uh, verzija, kako bih to rekao, različitih slogova Biblije. Uh, neki, neki tekstovi Malahije završavaju sa trećim, neki sa četvrtim poglavljem. Riječ je o samo različitim prijelomima, yes, kako su yes. poglavlja prelomljena, ali u svakom slučaju riječ je o istom tekstu, ne razlikuje yes. se tekst nimalo. Možemo ići na kraj knjige Malahije i vidjeti dva posljednja stiha u kojima je rečeno, evo, ja ću vam poslati proroka Iliju prije nego dođe veliki i strašni gospodnji dan. On će izmiriti oce sa sinovima i sinove s ocima da ja ne moram doći da zatrem zemlju. Zbog čega su ove riječi ostale tako urezane u srca židova i zbog čega su pismoznanci ili kako kaže ovdje Mateja književnici, Zbog čega su oni tako uh, dobro zapamtili taj dolazak Ilije koji je obećan i što im je on značio. Pa ovo su bile posljednje božje riječi koje su oni kao narod do tog trenutka uh, uopće čuli ili su da. barem tako mislili, da se Bog vremenu nije nikome objavio. Jer u istinu između uh, novozavjetnih tekstova i starozavjetnih tekstova se nalazi četiri stoljeća božje tišine yep. četiri stoljeća bog nije po svojim prorocima ništa rekao ljudima sve dok se nije izvršilo vrijeme da e, objavi svoj dolazak ja, ali da, to ne objavi... znači da bog nije djelovao u, u mm -hmm. to vrijeme naravno je ali što si rekao on nije dao novo otkrivenje mm -hmm. ja, a ovi književnici o kojima Mate ovdje govori i onako e, ne znaju da u međuvremenu i to vrlo nedavno iz povijesne perspektive, nedavno se je Bog zapravo objavio, e, kako je on najavio e, svoj e, dolazak, e, kako je najavio e, rođenje najprije e, ilije Krstit, e, Ivana Krstitelja, na, a onda naravno i samog Isusa. Hm? E, možemo, možemo pogledati u Luku, na početak Luke, da znamo taj sljedeći događaj kojima je prekinuta zapravo ta Božja tišina. Ja. Luka prvo poglavlje, to je 11. stih i nadalje. Uh, sjećamo se oca samog Ivana Krstitelja, Zaharije i njegove žene, koji su oboje bili već stari i nisu mogli prirodnim putem imati uh, djecu. To ne znači da su morali ići u centre za potpomognutu oplodnju kao danas. U to vrijeme, ukoliko nisi išla, mo mogao imati djecu prirodnim putem, nisi mogao imati djecu. Uh, sljedeće je bilo ne znanost, nego nadprirodnim putem. I to je upravo ono što je Bog objavio uh, samome Zahariji. 11. stih. Tada mu se ukaza gospodin anđeo s desne strane kad je žrtvenika. Dakle, dok je bio u hramu, dok je obavljao svoju svetu službu. Kao Boži sečenik. Kada ga Zaharija vidje, uplaši se i obuze ga strah. Naravno, zbog toga što bi Bog uh, ubio, spalio svakog svećenika koji uh, nije činio što je Bogu po volji u samom hramu. Hm? Ne A, samo koliko... to, As, uh, grešan stav, nešto u srcu. A se mislite, kad je se pojavio, on je mislio... To je to, ja sam gotov. Da, ovo, je, ovo je onaj trenutak u kojima bivamo spaljeni u, u pepeo. Uh, je li istina? Ja, čuo sam, uh, ne u, nigdje u Bibliji ili sličnim uh, materijalima, uh, kako su svećenici ulazeći u taj najsvetiji dio hrama imali za nogu vezan lančić, lanac, yeah, yeah, kojim, yeah, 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 yeah. kojim, bi, kojim bi ih ljudi mogli izvući ukoliko bi bili spaljeni, u bijeni oh, na biste. Da, naravno. Imali su uh, bells Zvončiće. Zvončiće i tako da, da, yeah. je. Mm. <laughs> Kad ljudi nisu čuli zvončiće, o, oh o. -oh! <laughs> ne miće se, idemo ga izvući da vidimo, hoćemo li izvući spaljeni komad uh, lanca yeah. ili, ili živog čovjeka. Je, yeah. yeah, to, to je u starom zabijetu, da. Yeah, yeah, yeah. Mm -hmm. yeah. No, dakle, Uh, Zaharija se tako uplašio i 13. stih Anđeo mu reče, ne boj se Zaharija, tvoja molitva je uslišena, Elizabeta, tvoja žena, rodi će ti sina, nadjeni mu ime Ivan, Ra imat ćeš i veselje i mnogi će se obradovati njegovom rođenju, jer će biti velik pred gospodinom, vina i jaka pića, neće piti i već u majčinoj utrebi napunit će se duhom svetim." Hm? Uh, ovo, ovo mi uh, govori kako će biti zapravo nazirej kako? će Nazi? biti nazirej o, oh, uh, nazirej, da, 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 da. Ja. zbog A toga sam, što sam. Neće, ja. neće piti uh, ovoga vina uh, znamo kako uh, je on se odjevo možemo reći vrlo hipi, <laughs> prirodno <laughs> hippie to je so, prvi hippie <laughs> židovski Ipi. <laughs> so, <da. laughs> Makar je bio malo stroži od običnih ipija. Hoću reći, nije ni šišao kosu sigurno. To ide u taj stil odjevanja. Znaš, uh, obično kada na cesti vidim nekoga u odjeći od devine dlake, kozije dlake, <laughs> koji jede skakav da, da, bi on živio sada, on bi bio pravi bajker u tvom klubu. <laughs> ha? <laughs> to, su, to su zapravo naše bajkerske fore. Da ovoga, Isus je sada na zemlji, on bi bio bajker, išao je okolo sa svojim prijateljima. <laughs> Možda da. <Bajker>. <laughs> ok. <laughs> naš za humor. Naš vlak opet. <laughs> no, a, kaže dalje 16. stih. Mnoge od Izraelove djece obratit će se gospodinu, njegovu bogu. Dakle, tu vidimo izvršenje onog teksta kojeg smo malo prije imali u Malah i kako će izmiriti oce sa sinovima i sinove sa ocima. Jel? A, I on će ići pred gospodinom u ilijinom duhu i sili da obrati se sa da ne mm -hmm. Dakle, ne piše ni slučajno kako će on ići pred gospodinom u ilijinom tijelu. U ilijinom obnovljenom, proslavljenom, regeneriranom, reinkarniranom ili kako već jo? tijelu, nego u njegovoj duhu i sili. Ja. Dakle, neće biti Ilija, nego će biti poput Ilije. Mm? Bravo dakle kakav je bio ilija uh, takav će biti ivan krstitelj no kakav je, bio ivan, uh, kakav je bio ilija dakle znamo kakav je bio u propovijedanju kaže se da je bio silovit kao lav zasigurno možemo evo možemo pogledati tu u luki treće poglavlje kako je uh, ivan uistinu tako i propovijedao ja. uh, Sedmi stih i nadalje, trećeg poglavlja Evanđelja po Luki. A ovako je on govorio mnoštu koje se dolazilo da ih krsti. Leglo zmijsko, tko vam je kazao da biste moći umaći gnjevu što dolazi? rodite plodovima dostojnim obraćenja, ne govorite u sebi. Imamo Abrahama za oca jer vam kažem, Bog može Abrahamu podići djecu iz ovoga kamenja. Već je sjekira položena na korijen drveća. Svako drvo koje ne rađa dobra roda siječe se i baca u oganj. Ako to nije žestoka propovjed, ja onda <laughs> ne znam kako žestoke propovjedi izgledaju. Zmisko yeah. leglo, treba vas sasjeći, yeah. uh, vi ste bezvrijedni, uh, Bog može podići svoju djecu iz ovoga kamenja, ako je to njegova volja. Uh, bacanje u oganj, uistinu žestoke propovjedi. I hey, hmm? kao Ilija je bio, isto tako. ja tako? Yeah. Ne, to je, to je ta ve, jedna od velikih sličnosti uh, sljedeće sličnosti na primjer ivan uh, ilija za početak ipak je povijesno uh, stariji ivan ili je propovjedao protiv kralja ahaba i kraljice Jezebela koji su mu bili neprijatelji, no Ahab je bio naravno židovski kralj, hebrijski kralj, i dužnost proroka je bilo upozoriti kralja kako neke stvari ne smije raditi ni kao kralj, jer je židov i odgovoran Bogu. Yep. Na isti način je Ivan propovjedao protiv dijela kralja Heroda i one njegove kraljice Herodijade, yep. koja ga je na kraju i došla glave. Yeah. znamo o, na kraju krajeva to je tu u, u luki isto u trećem poglavlju, poglavlju samo A, 19. 20. 18. e, da da devetnaest da. stih, tih četverovlasnih Herod, kojega je ivan bio ukorio zbog herodijade znači ivan je ukorio uh, četvero vlasnika znači kralja te pokrajine četvrtine yeah. izraela zbog herodijade žene njegova brata dakle sjećamo se herodi je imao brata a kojemu je preoteo ženu ona je to objeručke prihvatila ambiciozno i živjela sa njih i on ga je prekorio zbog njegova brata i zbog svih drugih sramota dodavši povrh toga i ovo baci ivana u tamnicu Hm? Dakle, Herod uh, je u istinu uh, imao razlog, iako je vrlo poštovao, što uh, poštovao. Teško je, teško je reći da je nešto poštovao kada je činio suprotno. Yeah. Yeah, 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 yeah. uh, Vidio je uh, nešto posebno u, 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 Ivana, u Ivana, jel? Da. Ivanov da nešto. Je kako njegove riječi dolaze od Boga, kako je to yeah. viša sila. Ali yeah. ipak uh, za njega on je odlučio da će viša sila za njega biti njegova kraljica i da će poslušati nju, kao što će poslušati i njenu kćer uh, kada uh, salaomu, jel, kad bude gazavela plešući yeah. i tražeći da joj podari Ivanovu glavu. ja, yep, ja. Yep, mm? yep. No? Isto tako možemo vidjeti još jednu važnu uh, sličnost uh, kako je odjevao, kako je živio. Uh, vratimo se u mate, ja? Gdje yep. je to u trećem poglavlju, ako se ne varam. Jep. Tamo četvrti stih, ako se su... yep. on je nosio haljinu samo, od ja, samog. koja E, hvala. Jep. Mhm. Mm Matej 3. pogled, četvrti stih, Ivan je nosio haljenu od devine dlake i pojas od kože oko struka, hrana su mu bile skakavci i dilji med. No? i Dakle, na yeah, yeah, taj, taj, taj način tako. Se yeah. i upravo tako, uh, koga zanima, to je negdje u drugim kraljevima, tamo na početku, yes. u prvom poglavlju, yep. uh, tako, tako je opisan i sam Ilija. Mm -hmm. uh, naravno, postoje i razlike, ne samo sličnosti. ili uh, linija smrt. Na kraju krajeva on je jedini zabilježeni koji nije umro zemaljskom smrću. nego je bio... i Ilija. Yeah. Da. I, i Ilija da. Da, da, da. njih dvojca. Yeah. Uh, bili su uzneseni na nebo, tako da postoje stvari i u kojima se naravno Ilija i Ivan razlikuju a dok je Ivan naravno bio obezglavljen, glava mu je ocičena po nalogu samog Heroda, kao što smo malo prije spomenuli. Yeah. No, dakle, znamo razlikova, znamo ličnosti i znamo razlike između yeah. Ilije i Ivana Krstitelja. Hajmo se vratiti u naš tekst tu u Mateju 17. Ja. Yeah. Dakle, Uh, učenici su zapitali, preskačući temu, jel? Uh, zašto kažu književnici da najprije mora doći Ilija? Mi dakle, to... zašto, Malahija, jel? Da, razumijemo zašto. Pogledali smo, vidjeli smo Malahiju. Ja. No, uh, dolazak Ilije nije dolazak Ilije u tijelu, nego smo vidjeli da je riječ u sili i duhu. Dakle, da. bije poput samoga Ilije. Pot, yeah, to je super riječ. potput. Na engleskom mi kažemo kao Ilija, Elijah-like. ili Elijah-type. Like. Like, Elijah yes. mm -hmm. yes. Da. I Isus im je na to odgovorio. Uh, svakako će doći Ilija i sve će obnoviti. Ali vam kažem, Ilija je već došao dakle to se je ja. ostvarilo Ilija je učinio odnosno onaj koji će doći u sili i duhu Ilije, ja. ivan krstitelj će ja. učiniti i on je već učinio ono pošto je došao pripremiti ja. put no? pripremiti put dolasku mesije hm? ali oni ga ne spoznaše tko ljudi kojima je propovijedao kojima je govorio židovski ja. narod ja oni ga ne spoznaše nisu prepoznali što im on govori koja je važnost onoga što im priča kaže nego učiniše s njim što hkedoše što se dogodilo, je je yeah, yeah. htjeli su ga ubiti i ubili su ga i opet isus povlači jednu veliku paralelu tako će i sin čovječi morati od njih trpjeti dakle kao što je ivan krstitelj trpio bio ubijen, bio bačen yep. najprije u tamnicu, potom ubijen zbog toga što je govorio Božju istinu i Bože zapovjedi, a ne neku svoju istinu, svoja mišljenja. O, govorio ih je, dakle, kralju i kraljici. I zbog toga je stradao. Na isti način će i sin čovječi morati od njih, od istih tih ljudi od židova, od vođa, od pismoznanaca, kako su ovdje gore navedeni književnici, od njih će morati trpiti. I tada razumiješe učenici da je on mislio na Ivana Krstitelja. Yep. Ovdje nam se, dakle, eksplicitno daje što je zapravo Isus mislio i što su učenici na koncu razumjeli, što im je on objašnjavao. Hm? Yep. So paralel između Ilije u starom zabijetu i iva, Ivana Krstitela u novom zabijetu. Isto tako Isus je rekao paralel između Ivan, Ivana Krstitela i Isusa. Mm -hmm. Kako? Kako Ivan je bio ubijen? Bez obzira da on je bio kao you know, Boži prorok? Isto tako. Krist je obećao što, što će se dogoditi s njim on će biti ugljen mm -hmm. dakle isus je sve to dao i vidimo da ovdje ni slučajno nema nikakvog traga reinkarnacije da već možemo razumjeti što nam je rečeno i drugdje u bibliji jednom umiremo i potom primamo sud tako to. da i, i sada ili je na nebu i neće se vratiti bez brige njegov, njegov posao je izvršen vratit će bravo. se tek zajedno sa kristom hm? Bravo, bravo da, tako stvarno možemo razumjeti ivan je bio poput Ilije. bio je osoba za sebe nije bio preslika kopija ilije bilo je razlika dakle čovjek koji je na mnoge načine bio nalik na iliju u i u duhu ali osoba za sebe možemo tu u uh, 12. stihu vidjeti ali vam kažem ili je već došao oni ga ne spoznaše nego učiniše s njim što htjedoše uh, ovo mi je fascinantno uh, kako ljudi nisu prepoznali u čije ime dolazi ivan ivan je jasno govorio i dakle izgledao je kao starozavjetni prorok mm -hmm. uh, govorio je kao starozavjetni prorok mi na hrvatskom nemamo tu igru riječi koju uh, vi na engleskom imate. Uh, kažete, if it walks, if it talks like a duck, uh, if it talks it, yeah, yeah, yeah. like a duck. Yeah, dakle, yeah, yeah. na svake načine pokazuju da je to patka. To je patka! Yeah. Tako je i sa Ivanom. On je na svaki način, baš na svaki način, izgledom, govorom, načinom govora, svojom porukom, svojim potpunim odricanjem od bilo kako, kakvih zemaljskih ugoda. Čovjek je živio u pustinji, jeo je divlji med i skakavce. Dakle, taj čovjek je bio u istinu preslika starozavjetnih proroka. I govorio je riječi tako čiste, tako jedna yep. da je bilo jasno kako je, pod, bile su potpuno u skladu sa starim zavitom, sve njegove riječi. Ali ha? Izraelci nisu povezali. I nisu uspjeli prepoznati, nisu povezali ne. to, nisu vidjeli kako je riječ o čovjeku poslanom od Boga. Hm? Baš kao što veliš. Na isti način, ljudi nisu prepoznali obećanog mesiju kojeg su iščekivali na kraju krajeva kroz čitavu svoju povijest. Yep. Hmm? Poslu u Bibliji nalazimo mnoge i različite navještaje, nagovještaje proroštva, yep. kako će Mesija izgledati, što će raditi, kako će ga ljudi primiti, gdje će se roditi, kako, gdje će živjeti, sve <laughs> detalje. I kada ja. se to ispuni, oni ljudi koji te tekstove drže i predstavljaju za svoje temeljne dokumente po kojima žive prema Bogu, oni tog mesiju ne prepoznaju. Yep. Kako je to moguće? Vel, yep. well, Tu leži ono, ono, ono strašno, uh, strašna ideja, uh, pred tobom se nađe tvoj Bog, a ti si toliko u njegovoj milosti, da ti on ne dozvoli da ga prepoznaš. Hm? Ja. Tako e je bilo. Je, yeah. Opet, a, a, a posljednje, vrijeme Jani njegov sin mm -hmm. je počeo doći a, na službu i on ima 20 ne znam 21 22 godine i došao je k meni nakon službe u nedjelju on mi je rekao ne mogu vjerovati kako je sve povezano u <laughs> Bibliji. <laughs> you know, on je pametan i on, on se sviđe povijest i tako dalje. I on mi je rekao kao, wow. Da, yeah, povezano. So, <laughs> Ali ako Bog... Ali ako... svojim intelektom to ne može dokućiti. Bravo, krešo, Bog bravo. da, i Bog mu pokaže. Onda to se to povezuje savršeno u jednu glatku homogenu cijelinu i sve one pukotine i nevjerojatne stvari i Biblija samo i sebi proturiječi, pisao je yes. čovjek. Sve, to, sve te ideje padaju u vodu kada vidiš kako je to savršena jedna potpuno funkcionalna cijelina koja je i preljepa i djelotvorna. Yes, istina je to. A, uh, jučer, kad smo um, imali predavanje sa našim Romima, gle kako odma su povezali, o čemu smo govorili, um, uh, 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 nešto o Adamu, um čemu smo pričali? I meni ali sjećam se događaja. Da, i odma su povezali. A, uh, to je od Yeah, ne govorili smo be, o bolesti, we, o smrti i konstantno je rekao falati ti Adam i tako dalje you know, ali pojnta je oni mogu povezati you know, kao Krist je drugi ili posljedni Adam gdje prvi Adam je pogrešio Krist je ispunio mi smo govorili o tome i naši Romi krašo to je zbog duha svetoga. Drugog objašnjenja ne može biti, jer to yeah. nisu ljudi razvijenih intelektualnih kapaciteta, nisu, to su ljudi koji su završili po tri, četiri razreda osnovne yeah. škole imaju velikih teškoća napisati uh, nekoliko riječi na, na jednu krpu. Yeah. O problem je, kad čovjek ne prihvate Isusa kao spasitelj, njegov problem nije intelektual, njegov problem je moralno. Mm? Jer na kraju krajeva, vrlo dobro znamo, uh, Boga se svojim intelektom ne može doseći. Yeah. Yeah. Njega dosegneš kada on sebe učini tebi yeah. dohvatljivim. Kada yeah. se on objavi tebi. Yeah. Mm? Yeah. Yeah. No da, dakle, vidjeli smo kako je Isus to objasnio i kako su učenici napokon shvatili kako Isus stvarno mora umrijeti. Makar još uvijek su oni bili ljudi koji uh, žive u tjelesnom svijetu. I znamo kako su kasnije imali velikih teškoća u sljeđenju Isusa, naročito u prijelomnim trenucima. Tako da ono što su čuli, što im je Isus u nekoliko navrata objasnio kako on mora ići na križ, kako mora umreti, kako mora patiti i biti ubijen i kako će treći dan uskrsnuti, oni nisu mogli vjerovati jer im a, a, vjerovati nije gutati strata. nisu mogli gutati to kao Zem, ha tako da su pokušali činiti sve što je u ljudskoj moći da bi razumjeli učenje svoga učitelja ali nisu mogli prihvatiti i živjeti po tome što im on govori jer čovjek na kraju krajeva to ne može činiti ukoliko nije blagoslovljen ukoliko nije rođen na novo odozgo ja. Mm? Uh, što, što još možemo reći o, o ovom tekstu? Uh, mogli bismo to povezati uh, znam kako uh, je na, umjesto Krista kada je trebao Krist biti uh, suđen i kada oni koji su ga sudili ne oni koji su ga tužili nisu mogli naći nikakvu nikakvu manu u njemu zbog koje bi ga osudili sjećam se one scene kada je poncije pilat ponudio da se baraba hoće li, hoće li ljudi prihvatiti da isus bude pušten koji ništa nije učinio ili da bude pušten onaj baraba ljudi su odabrali da baraba koji je bio kriminalac od, od kalibra od zanata profesionalac što bi mi rekli da on bude pušten unatoč tome što je bio kriv to je, to je neobična priča ali kada razumijemo iz perspektive da je pušten onaj koji je kriv a osuđen je onaj koji je ispravan Krist je primio na sebe kaznu koja je po pravdi trebala biti izvršena nad barabom. Ali isto tako možemo reći kako je Krist primio na sebe kaznu koja je trebala biti izvršena nad nama. Svi smo <laughs> mi smo barabovi. Mi smo barabe, da. Da. Ne znam, stvarno ne znam kako uh, ta konotacija funkcionira na engleskom jeziku. Uh, u hrvatskom jeziku kada nekome kažeš da je baraba, to znači da je on posljednja propalica, najniži kriminalac. To nije znači samo ime čovjeka, nego opis uh, karaktera koji je stvarno. najniži mogući. Tada. To A je neki to... baraba. O, stvarno? Ovalda su uzeli... Očigledno. Ne, sam sam iz Biblije? Da da. Tako to isto funkcionira i u engleskom jeziku, uh, ili jednostavno je baraba s uh, njegovo ime i to je to. Yeah, a ne znam na engleskom, možda je nešto, ali ne. Ali, ne, je. Ne, yeah, yeah. yeah, yeah, Evo, yeah, yeah. Na hrvatskom imamo tu ideju. I u narodnom govoru kada kažeš da je neko pravi baraba, uh, ne kao baraba sa velikim B, nego sa malim B. To jednostavno znači da je on najniži čovjek bez ikakvog morala, uh, prostak, kriminalac, zločinac, uh, takvog se treba čuvati. Najniži mogući. <laughs> oh, wow, nisam to znao. Ali interesantno, mm. opet, uh, nakon službe ne, ne, nekoliko ljudi su došli. Ne. Joj, ja sam baraba. E, rekao sam, super, Pružio si i rekao, drago mi je, ja sam. <laughs> da, ja sam Andrija, drago mi je. Ili, ne. ne. treba se odgovoriti, ja sam, ja sam Baraba isto. <laughs> da, da, je. Yeah. Ne, onda sam rekao, a, završi rečenice. I oni su, i Krist je otišao na križ umjesto mene. To je, mm. to je, to je <laughs> Da, to je, to je velika ideja koji mnogi ljudi koji <laughs> ne mogu reći u punom smislu žive kršćanstvo, ali koji uh, odlaze u crku. Ja yeah, yeah, to je pravo, mnoga, da. ideja koju mnogi ljudi ne razumiju. Yeah. je uh, razlog čit... tog. Oskalazati... Yeah, možemo čitati to, kraš u, u brzini. Možemo. Zbog toga što to je, joj, to je jak tekst. Uh, što, 27. poglavi, ja mislim? tren. A gdje smo? Dje smo, dje smo? Aha, je, ja mislim 11. stih. dalje Evo, da. U, da možemo, možemo od 11. stiha čitati nadalje. Tamo je to u Od stihu. Yeah. Ali da primimo kako je to izgledalo. Yeah. Dakle, 11. stih Isus bi priveden u pravitelju. Uh, rimskom upravitelju, Pilatu. Znači one koji je upravljao pokrajinom, ne lutkama poput Heroda, koji su bili izvršitelji. Yeah. Hmm? I, i kao Upravi... objasnim ljudima, um, židovi nisu imali uh, pravo uh, raspeti nekoga. Samo Rim je imao pravo i zbog toga... Da, oni su bili, oni su bili pokoreni narod. Oni yes. su morali postupati po zapovjedima okupatora i yes. imali su iznad sebe uh, i policiju u obliku rimske vojske i upravitelja poput Pilata koji je svime time upravljao u ime samoga Rima. Naravno, uh, jedini pravi interes Rima je bio održati mir i ubirati porez. Ja. ništa drugo ih se nije posebno ticalo tako da su sve zemaljske uprave prepuštale ljudima ali e, kazniti nekoga smrću, to židovi nisu mogli nisu smjeli po zakonu jer bi onda i sami bili smaknuti po rimskom zakonu ja, ja. zbog toga su morali tražiti od o, rimskog upravitelja da ga osudi na smrt jer sami to nisu mogli ja. dakle on ga upita, jesi li ti kralj židovski? Isus odgovori, ti kažeš. Nama to zvuči poput onoga Jahve, ja jesam. Yeah. Nama, naročito u našem hrvatskom uhu, nama to zvuči kad kaže Isus ja jesam ili kada Bog kaže Jahve, ja sam onaj koji jesam, nama to zvuči kao nemoj pitati, ne tičete se, samo radi kako ti govori. Aha. Aha. Sime, puno naši naše dečke, naši Romi imaju imaju teškoća razumjeti što znači kada Bog kaže ja sam koji jesam. Ja. Teško im je pojmiti da to znači ja sam onaj koji je vječan, ne onaj koji uh, nije bio pa je postao, nego koji jest. Ja, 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 znači. ja, ja, ja. Tako i ovo ti kažeš. Uh, ti kažeš uh, ne kaže, ne zvuči poput onog našeg, to si ti rekao. Yeah. Što više, ja se s jedan musliman mi je to rekao ne znam prije 15 godina gle Isus nigde nije rekao da on je Bog on je Mesija gle na primjer kad Pilet ga je upitao bla, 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 Isus je rekao pa dobro ti to kaže to, to, to ti kaže što ja se s tim ne, <laughs> ne dakle to, to je jednostavno o, verbalna figura koja kaže da to je istina yeah. dobro si rekao yeah. a? Znači, kultura govora se samo promijenila. Ali na tužbe svećaničkih poglavara i starješina ne odvrati ništa. Dakle, Isus je bio u prilici poreći ono za što ga se optužuje. Ništa nije odgovorio. Tada je mu pitao, bila treća. Ne čuješ li sve što govore, što sve protiv tebe svjedoče? Ali on mu ne odgovori ni na jedno pitanje, tako da se upravitelj vrlo čudio. Čudio se jer je znao da bi jednostavnim poricanjem govorom to nije istina i davanjem argumenata Isus se oslobodio i čudio se što Isus ne želi se osloboditi. I onda imamo objašnjenje o našem barabi. O blagdanu običavaju upravitelji pustiti narodu jednog sužnja kojeg bi oni htjeli. Tada su imali zaogasnog služnja po imenu Baraba. Znači, bio je na zlu glasu. Znači, kriminalac od kalibra, što bi mi rekli. Pilat upita sabrano mnoštvo. Koga da vam pustim? Barabu ili Isusa koji se zove Mesija? Znao je naime da su ga bili predali samo zbog zavisti. Znači čak si je i rimski upravitelj kojeg uopće nisu zanimali židovi i vjerojatno je završio u toj nesrednoj judeji zbog toga što je bio u nemilosti kod Cezara. Čak je i oznao njihove razloge zbog kojeg su željeli raspeti Isusa iz zavisti. Dok je on sjedio na sudačkoj stolici, poruči mu njegova žena. Nemoj imati ništa s tim pravednikom. Znači, prepoznavala Isusa kao pravednika. Ta mala milost joj je bila dana. Yep. Jer sam u danas u snu mnogo zbog njega pretrpjela. Sanjala je Isusa, dakle. I to je mučilo. Ali svećanički glavari i nagovoriše narod da traže barabu. Dakle, naravno, narod je bio zaveden kao i uvijek, kao što svaki narod. O, to, to, volim, to volim uspoređivati sa izborima. Tako je lako povući narod za nos i upraviti ih što da odaberu, kao da je to njihova vlastita volja. A zapravo U služi interesima pojedinaca. Upravo si. Ljudi ne razmišljaju. Dakle, a Isusa da dade pogubiti, upravitelji ih dakle upita, koje od ove dvojice da vam pustim? Oni povikaše, barabu, Pilat im reče, što ću tad učiniti s Isusom, kojim se zove Mesija? Svi povikaše, neka se razapne. Upravitelj odrati, a što je zlo učinio? Dakle, i dalje je čuo samo optužbe i prijetnje i zahtjeve. Nije čuo nikakve argumente protiv Isusa, jer nisu postojali. Da. Yep. Ništa dan, zlo nije... Savršen. Savršen bog da. čovjek. <laughs> ništa nisu mogli ni dokazati, niti u istinu reći protiv njega. Dakle, što je zlo učinio? I oni umjesto da dadu argumente, oni povikaše još jače. Neka se razapne. Pilat vidje da ništa ne postiže i da buka postaje sve veća. Uzme vodu i opra ruke pred narodom. Znači simbolično i dan danas o, u govoru kažemo ja perem ruke od toga ali dakle, on nije bio kao off the hook, kao mi kažemo. I, naravno da nije, to je, to je simbolična gesta. Ja. Yep. Dakle, opra ruke pred narodom govoreći, ja sam nedužan u krvi ovoga pravednika. A, ne, ne, I, ne, izdika. on je bio dužan <laughs> sa židovima i sa svim ljudima. Ne sumnjam u to, uh, no njegov grijeh je bio, mislim njegov grijeh, uh, on nije bio u Božoj milosti, to je sve što yeah. se ima reći yeah, jel yeah, yeah. Tada povika sva, sav narod, Njegova krv neka dođe na nas i našu djecu. Ojoj. Sjećam se kada sam bio klinac, kojih 11-12 godina, prvi puta čitao o, o Kristovom ulazu u, u Jeruzalem i kasnije o ovom suđenju i pitao sam se što će im ove riječi. Kao klinac sam se to pitao, jer evo Isus je već trebao biti osuđen i oni su na sebe i svoju djecu zazivali prokletstvo. Zašto? Zato što su bili proklati. Yeah. Ne postoji drugo objašnjenje. Dakle, postigli su što su htjeli. Pilat im ga je predao, pere ruke od toga i neka taj Isus bude ubijen, jedan židov manje iz njegove perspektive i ništa se tu ne mijenja. A, Isu, a mnoštvo narod je dakle povikao, kaže sav narod, njegova krv neka dođe na nas i našu djecu. Dakle, to je doslovno zazivanje prokletstva na same sebe. Nikad nisam mogao razumjeti tu tu, tu taj silan pomak kao klinac. Taj silan pomak od onog trenutka kada je Isus ulazio u, u Jeruzalem, jašući na magarcu, dok su ljudi uzvikivali Hosana, mahali palmenim granjama, prostirali svoje ogrtače ispred njega da da ne hoda po golom tlu i onda nakon nekoliko dana ovaj pomak, ova, ova, ova žudnja želja, strastvena želja za njegovim ubistvom i njegovom krvi i neka prokledstvo neka njegova krv padne na naše glave i na našu djecu i raspni ga raspni ga i daj nam barabu i stavi taj i svog Isusa na križu, može zamislite? teško ali to nije jako puno Boži plan da, to mi je jako puno uh, govorilo, uh, otkrivalo tada, kao klincu, o ljudskom karakteru. Oh, ja! Yeah. <laughs> Kakvi su ljudi zapravo. Mm -hmm. No? Tada im pusti barabu, a Isus se dade bičevati i preda ga da, da se, da to ga je to. to je to. So, uh, moj, kad mi govorimo da smo, da, kao ja, da smo barabi, to znači mi smo krivi, mi smo zaslužili biti na križu, problem je bio, da nismo mogli platiti za naše greje, nitko ne može, uh, osim Isusa, ali gled što se dogodilo. Bog je odlučio nas osloboditi, bez obzira da smo mi krivi, i Bog je odlučio kazniti svoga savršenoga sina umjesto nas. hm da, upravo tako. To činimo, tako živimo i ukoliko ne primimo darovanu božju milost, mi ne možemo činiti ništa drugo. Yeah, mi, smo, mi ostajemo. Yeah. Oni koji vidiču, That's why it's called amazing grace. Čudesna milost, a Da, čudesna milost. Yes, amen. Hvala yeah. ti, Krešo. Hvala tebi, Andrija. Bilo je uh, zadovoljstvo i radost uh, razumijevati Božju riječ s tobom. Uh, braću okay. i sestre u Kristu, ostajte nam dobro i vi, ostajte čvrsto u Božjoj riječi i živimo u sladu sa njegovom istinom. Amen.